ljudi mali, jeste li se naspavali? Dobro jutro, dobar dan, evo kakav nam je danas plan. Da biste lakše našu predstavu pratili, najprije ćemo se malo razgibati. Tako. Znate li koja vam je lijeva ruka? Bravo! A koja vam je desna ruka? Odlično! Neki su se i zabunili. Ćemo ponoviti. Lijeva, desna, desna, lijeva, neka nitko sad ne zjeva. Lijeva, desna, desna, lijeva, lakše ide kad se pjeva. A sad molim vas pogled. Pogled lijevo, Pogled desno, desno. pa opet lijevo. Tako. Pogled lijevo, pogled desno, smiješak molim, a ne bijesno. Pogled lijevo, pogled desno, razmaknite se djeco, nije tjesno. Pogled lijevo, pogled desno, smiješak molim, a ne bijesno. Pogled lijevo, pogled desno, razmaknite se djeco, nije tjesno. Lijeva ruka, desna ruka, neka nitko sad ne kuka. Desna, desna, lijeva, lijeva, ne pogrbljen kao deva. Lijeva ruka, desna ruka, neka niko sad ne kuka. Desna, desna, lijeva, lijeva, ne pogrbljen kao deva. Lijevim okom sad namigni, pa ga desnim brzo stigni. Lijevo oko, desno oko i nasmiješi se široko. Pjesmi našoj došao i kraj, ali važno je upamtiti znaj. Razgibali smo malo tijelo, ponovili što desno je. A što lijevo? To svakako treba znati. Da se lakše ovu našu priču prati. Dobar dan. Draga djeco, poštovani veliki i mali, hvala vam što ste došli. Mi smo tu što? Da bismo vam poučnu predstavu dali. Kao što znate, nekad je bilo čarobnih priča. Princeza, vilenjaka, prinčeva i mnogo drugih bajkovitih bića. Ali jedna djevojčica i danas postoji. I danas živi i voli izlaziti. Ali na druge stvari mora paziti. Ona je nekada baki po šumi išla sama. A danas je svugdje, obavezno prati mama. Sjetimo se kako je to bilo. Milina. A danas? Gospođo, ja nemam vremena za te vaše gluposti, izvolite maknite mi se s puta, ja nemam gdje parkirat auto, osim toga ja moram ići po svoje dijete u vrtiću. I ako sam vam rekao da mi se lijepo maknite s puta, onda ćete mi se makniti po tebe, ja ću više dosta. Dragi gledatelji, ovo su bile vijesti, a sada čujemo kakvo je stanje na cesti. Stanje je na cesti, stanje je na cesti. Gužva je na cesti da se čovjek onesvijesti. Ja sam mala djevojčica, bake Mire me zimica. Bakica mi kapicu napravila kad sam htjela biti vila. Na TV-u bio crtić, psst, kad sam izbjegla vrtić. A u crtiću djevojčica, Crvenkapica je ime. Svi me odmah nazvaše prekrasnim imenom time. Sad sam ja Crvenkapica, a najdraža mi hrana, njam, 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 pizza. Danas baki moram ići i na vrijeme tamo stići, jer mi baku nešto boli, a unučica njena beskrajno ju jako voli. Moram prijeći cestu bučnu. Fuj, neko je potego ručnu. Danas baki idem sama, jer na poslu mi je mama. Tata radi smjenu noćnu. Ne znam prijeći cestu moćnu. Slušaj, dijete, moje riječi, preko mene ne smiješ prijeći.
Auti jure amo tamo, stradati ćeš, probaj samo. Joj, cesta ova mene plaši, mnogo auta po njoj praši, kakvu strašnu buku dižu, dime škripe, prijete gmižu. Što da radim, kako prijeći, ko to meni može reći? Što da radim, kako prijeći, ko to meni može reći? Opako brzo jurim ja, opako brzo jurim ja. Opako brzo jurim ja, opako brzo jurim ja. Vozim snažan auto ludi, dive mi se bijedni ljudi. Brza vožnja, moćna stvar, zato treba imat dar. Opako brzo jurim ja, opako brzo jurim ja. Danas mi se baš ne koči, kroz crveno volim proći. Kud protutnjim tajac muk, grabar sam ko šumski vuk. Opako brzo jurim ja, opako brzo jurim ja. Kazne bacam ja u smeće, nitko meni ništa neće. Ako slupam auto ovi, tata će mi kupit novi. Dragi gledatelji, danas u gradu bio potpuni prometni kolaps. Tramvaj iskočio iz tračnica, stradalo je 2 pješaka jer je na njih naletio neoprezni vozač. Draga moja dječice, ako vi ne znate što je ovo, ja ću vam reći. Ovo je semafor, ali ono što je važno upamtiti je ovako, da vi svakako smijete prijeći na zeleno svjetlo, a nikako ne smijete prijeći preko pješačkog prijelaza na crveno svjetlo. Tako je, ali moramo znati da neka djeca među nama možda ne raspoznaju boje. I onda znamo da je gornje svjetlo zabranjen prolaz, a donje svjetlo slobodan prolaz. I još nešto nemojte nikako zaboraviti, a to je, jer iako je vama zeleno svjetlo, može se dogoditi da neki neoprezni vozač prođe kroz svoje crveno svjetlo, sram ga bilo, i onda tup. I zato uvijek obavezno pogledati lijevo, pogledati desno, pa opet lijevo. bez obzira na zeleno svjetlo. Pogled lijevo, pogled desno, smješak molim, a ne bijesno. Pogled lijevo, pogled desno, razmaknite se djeco, nije tjesno. Policajac, ja sam Mile. Najvažnije bi stvari bile mir u mome području, jer ja dobro poznam naravučju. Zad sa mnom nema šale da ne kazne velike pale. Sad me dobro počuj vi, stariji svite, kad vozite ne pijte. Sa mnom nema šale da ne kazne velike pale. Što da radim? Kako prijeći? Ko to meni može reći? Oprostite, gospodine. Mile. Crvenkapica, To sam čito. Drago mi je. A da li znate možda kako da prijeđem ovu strašnu cestu? Kak ne? Zeleno kad svjetlo gori, semafor ti tako zbori. Ako si na zgodnom mjestu, tada smiješ prijeći cestu. Preko zebre žustro gazi, crvenog se svjetla pazi. Kad crveno je ti ne hodi, da ti zlo se ne dogodi. Hvala vam, gospodine policajče, sada znam! Ajde, čujem, ajde. Zeleno kad
svjetlo gori, semafor mi tako zbori. Ako sam na zgodnom mjestu, tada smijem prijeći cestu. Preko zebre žustro gazim, crvenog se svjetla pazim. Na crveno ne smijem ići, sigurno ću baki stići. Crvenkapica zaslužila peticu, ali ne zaboravi i ti i djeca. Pogled lijevo, desno, pa opet lijevo, bez obzira na zeleno svjetlo. Hoću, hvala vam! Baki, idem sretna lica, bako, stiže tvoja crvenka pića. Ča. Vi, veliki, da li ste svjesni kad napali vas auto bijesni, da nam deca cestom hode, srce me od straha evo tu probode. Joj, kak me bole križa, sigurno bu padala kiša. A moja unučica mi je rekla doći, nije se dala nagovoriti da ne dolazi sama. I sad se ja brinem da joj se zlo ne dogodi. Pa nije deci mesto na cesti. A kaj da delaju, kaj? Kad bi se mi vratili na selo Bako! moje. Crvenkapice, pazi! Grožava mi promet moj, zato kažem vuče stoj. Grožava mi područje, znam ja te njihove fore vučije. Cijeli dan te vrebam, u zatvor te stavit trebam. Joj, hvala gospon policajac, pa nema na čemu bako. Jeste možda za kavicu i kolače, a bako, pa družba je družba, služba je služba. Eto imam posla dole na katu. Joj, kako šarmantan muškarac. Joj, bako! Evo vidiš kako malo treba da se dogodi zlo. A uvijek kažu da bake pretjeruju, jel da? Na, upravo si, bako. A bako, a čemu služe prometni znakovi? Prometni znakovi, dušo, služe da nas obavijeste što je dopušteno, a što nije. A bako, a čemu služi ovaj prometni znak? Kaj, baka je malo čorava. Taj prometni znak nam govori da je ovdje zabranjeno za pješake. A bako, a čemu služi ovaj prometni znak? Čekaj. Ovaj prometni znak nam govori da se tu smijemo lijepo voziti na biciklu i šetati, ali ne zaboravi Crvenkapice. Znam. Uvijek moram pogledati lijevo, desno, pa opet lijevo. Lijevo gledaj, desno gledaj, zbuniti se nikad ne daj. Ako paziš i gledaš tako, cestu prijeći bit će lako. Doviđenja! Lijeva ruka, desna ruka, sredili smo strašnog vuka. Al čuvajmo se od kotača, vuč je čudi zlih vozača.